Poštovani, srdačan pozdrav, dobro nam došli u emisiju Prevencijom do zdravlja, Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije. Naši današnji gosti u studiju su Marijana Tulčić, inače evo specijalist školske medicine, i Sandro Kresina, koji nam dolaze iz odjela školske i sveučilišne medicine. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Srdačan pozdrav. Nekako u današnje vrijeme poljuljeno je povjerenje građana u gotovo sve. Kako medicinare, tako i pravnike, mesare. Govorimo o tome je li zdrava hrana, što nas okružuje, je li to za nas zdravo. Pa evo, današnja tema je vrlo aktualna. Treba li nam demokracija kad govorimo o cijepljenju? Pa evo, pogledajmo što su rekli naši građani na tu temu. Smatrate li da je potrebna demokracija kad govorimo o cijepljenju? Odnosno, trebamo li sami birati ili to mora biti zakonska regulativa? Ja mislim da je to dio osobnih sloboda i da svaki ima pravo da odluči hoće se cijepiti ili neće. Zbog čega bi mi neko nametnuo cijepljenje? Poznajem ljude koji su se cijepili i koji su se razboljeli poslije. Tako da je to nešto danas jako diskutabilno. A s obzirom na farmaceutski lobi i sve što se dešava, ne bi me iznenadilo da nam opet prodaju neke stvari koje nisu. Zakonska regulativa treba biti za cijepljenje. To je zdravlje. To bi trebalo biti po članku, na primjer, 5. Cijepljenje mora biti od djeteta pa dalje. Smatrate li da su sva cijepiva potrebna? Potrebna su. Mislim da nema roditelj pravo reći da neće cijepiti djete. Ipak jesam demokratski nastrojena, ali u ovom smislu ne. Mislim da se treba cijepiti. Dakle, sva cijepeva koja zakon nalaže, vi ste za, da se cijepe? Da, jesam. U potpunosti se slažem s tim. Zašto? Jesam. Pa mislim da smo na taj način više sigurni. Jednostavno. Pa medicina radi svoje. Nemamo u biti prave informacije. Možda bi se trebalo tu više struka potruditi. Možda imamo previše dezinformacija. Dezinformacija, da. Pa ja sam u principu za cijepivo. Djecu treba cijepiti. Samo treba cijepivo biti sigurno. Da znamo čime se cijepe naša djeca. A reakcije su uvijek, mislim, individualna stvar djeteta kako će reagirati na cijepivo. Ali treba cijepivo biti sigurno i apsolutno djecu treba cijepiti samo sigurnim i dobrim, kvalitetnim cijepivom. Možda smanjiti te koktele, možda u više navrata cijepiti djecu, malo im to razvodniti. Kad sam ja cijepila moju djecu, onda je to bilo ono, još je bilo stara država i svi smo bili cijepljeni i znali smo da je cijepivo bilo sigurno. Nije bilo uopće pitanje da li cijepiti ili ne. Protiv HPV-a ja nisam moju kćer cijepila jer je malo starija, a sad pitanje da li treba cijepiti, koliko je to istraženo. Uvijek postoji ono za i protiv, kao i za svaki lijek. Nešto liječimo, nešto pokvarimo, ajmo reći tako. Cijepiti ili ne cijepiti, kakve su vaše odluke? Upravo o toj temi danas razgovaramo s našim gostima. Što kažete na ovu anketu? Dobili smo uistinu raznovrsne odgovore. Na neki način tako većina nekako misli. Jedni su za, drugi protiv. Ovo je naša svakodnevnica. Mi u školskoj medicini kontinuirano, to je jedan od glavnih, poslova našeg je, u biti je cijepljenje i sastavni dio našeg posla. I susrećemo se sa svim konkretnim ovim pitanjima. Vezano za cijepivo, odmah da kažemo, znači cijepljenje, drago mi je, ova emisija se zove Prevencijom do zdravlja. Cijepivo uz higijenske mjere, odnosno pranje ruku, je donijelo revoluciju u ljudskom čovječanstvu što se tiče zdravlja. I to je ono što treba naglasiti, da je cijepivo spasilo više ljudskih života nego bilo koji drugi lijek koji imamo trenutno u upotrebi. Kad kažem cijepivo, mislim na sva cijepiva. Prvenstveno moramo, uvijek zaboravljamo i imamo jednu, u biti, ja volim kazati da imamo privilegiju da razgovaramo o cijepivu. Zašto? Iz razloga zato što prije 100 godina
Mi smo imali epidemije različitih zaraznih bolesti koje su odnosile tisuće i tisuće ljudskih života. Govorimo konkretno sada u Europi, zapadnoj Europi, Americi. Ne govorimo o siromašnim zemljama gdje se često anticijepitelji navode kako je, higijenski uvjeti su glavni razlog zašto je u biti situacija puno bolja. Ono što moramo naglasiti je da cjepiva, na primjer, je dovelo do toga da nemamo uopće variole vere, odnosno velikih boginja. Dok nismo procijepili dovoljno količinu, odnosno broj stanovništva i pokrili s cjepivom, variola vere i dalje perzistirala. Znači imala je. A njena smrtnost izuzetno visoka, oko 25%, pa čak i više. Imali smo je i 70. godine u bivšoj državi. I bila je cijela panika radi toga. Druga bolest koju moramo naglasiti gdje smo blizu eradikacije su dječja paraliza, poliomijelitis. 60. godina, pa čak i malo ranije, moramo kazati da su ljudi jedva čekali da dođe cjepivo i da mogu cijepiti svoje dijete. Iz razloga, zato što poliomijelitis koliko god ima svoj spektar u biti težine te bolesti, ali oni najteži oblici, a koji su bili relativno, pod navodnicima, česti u medicini, sve što je 5% i više od toga je često, završavali su na umjetnim plućima, završavali su kao invalidi u kolicima, umirali su ljudi. I zato kad govorimo o cjepivima, mi imamo sad privilegiju. Nama su cjepiva omogućila da razgovaramo o njima. Jer mi nemamo trenutne epidemije. No jedna nam je pred vratima. Jedna nam je pred vratima zato što upravo postavljamo si pitanje da li su potrebna cjepiva. I onda imamo sad jedne ospice koje su u okolici, okružile su u biti Hrvatsku. I sva sreća, ili ne znam više kako to nazvati, ali imamo relativno još visoku procijepljenost. Odnosno u pojedinim regijama je pala ta procijepljenost. Za ospice treba 96% procijepljenosti stanovništva da bi ih zaustavili kao moguću epidemiju. Sve niže što pada procijepljenost, onda imamo problemi. Vrlo velika vjerojatnost je pojave epidemije. To je ono što cijelo vrijeme i Hrvatski zavod za javno zdravstvo napominje, da sad u pojedinim regijama imamo mogućnost nastanka epidemija ospica. Cjepivo protiv ospica je ono koje je najviše o kojem se razgovara, o njemu i o HPV cjepivu. Razlog je taj što se 1900, sad ne znam točno, mislim da je 98. godine, došlo do optužbe da to cjepivo na osnovu studije od 12 pacijenata, koje je gospodin Wakefield, inače doktor, koji je izgubio licencu zbog toga, optužio cjepivo da uzrokuje autizam. Međutim, stotine kasnije studije pokazalo da nije bilo točno, a čak su i priznali da je bilo, znači da je bilo u biti financijski razlog te studije. Tako no, šteta da, je učinjena nepovratno. Šteta je ogromno učinjena i dalje ga se citira. Međutim, ono što ja mogu reći iz iskustva koje radimo, cjepivo protiv ospica je sigurno cjepivo. Naravno, svako cjepivo, svaki lijek ima moguću nuspojavu, pa tako i ovo cjepivo. Koje su najčešće? Najčešće budu povišena temperatura, blago povišena temperatura ili osjećaj bolnosti ili otoka na mjestu gdje je primijenjeno cjepivo. Crvenilo na mjestu, znači primjene cjepiva. To su neke onako od najčešćih nuspojava koje zapravo su zaista minimalne s obzirom kad gledamo koja je korist od toga cjepiva. Koja je mogućnost, odnosno u kojem postotku kad se cijepimo protiv neke bolesti da nju ipak i dobijemo? Vjerujem u blažem obliku, ali ipak postoji mogućnost. Pa samo kod živih cjepiva, znači inače kod drugih ne. Znači žive cjepiva su ospice, rubeola, zaušnjaci, to su sad zapravo živo cjepivo koje cijepimo. I tu može doći u nekakvoj blažoj formi. Ali to je znači samo odgovor organizma gdje mi na taj način zapravo i znamo da je organizam odreagirao i da je imunitet stvoren. Znači to je blaži oblik koji ni na koji način ne ugrožava dijete i ne dovodi do nikakvih drugih drastičnih posljedica, nego znači kao kad prebolite blaži oblik gripe. Onda je to puno lakše nego ako ste kada preboljeli zaista gripu u punom njenom jeku, onda je razlika značajna. Građani su zabrinuti, u stvari, jesu li ta cjepiva sigurna, što se nalazi u njima. Najčešće se spominju aditivi, aluminij, živa. Što je istina? Što ima u cjepivu? Ovako, ono što ja moram naglasiti, to je upravo iz ove ankete izašlo, da smo nekada bili puno sigurni jer su bile naša cjepiva. Ono što ja moram sad napomenuti, da cjepiva s kojima smo se mi cijepili su imala znatno više antigena, što onih koji su sastavni dio koji je potreban da se izazove imunitet, koji onih drugih koji mogu izazvati određene nuspojave.
moderna cjepiva koja mi imamo koriste se u svim zapadnoevropskim zemljama i svim i u Americi. Zašto napominjete te dva entiteta? Iz razloga zato što su to u biti, to je najmodernija medicina koju trenutno na svijetu postoji. Imamo identična cjepiva kao i oni koja su prošla sve moguće regulative. Od mogućih kliničkih studija prije plasmana znači na tržište pa do poslije post-marketinških studija praćenja svih nuspojava vezane za cjepiva. Tako da ja mogu reći ovako. Cjepiva su načelno sigurna. Da li postoji mogućnost da se neka nuspojava pojavi koja je teža? Naravno da je moguće. I bilo koji lijek da uzimamo može se pojaviti teška nuspojava. One koje u biti se, koje su najteške nuspojave koje se koje se pojavljaju naprema milioni su u biti anafilaktičke reakcije, ali to možete dobiti od hrane i od bilo čega drugog. Što znači, kad bi ovo što je rekla kolegica, usporedili benefit cijepljenja i rizik necijepljenja, a onda ta vaga prevagne definitivno na stranu cijepiva i to značajno, nekomparabilno. Cijepiva definitivno su ono što su omogućili da mi živimo jednim normalnim životom. Dobra procijepljenost populacije štiti ujedno i one koji se ne smiju zbog određenih razloga uopće cijepiti. Upravo u tome je, upravo to je jako bitno još dodatno da budemo kao socijalno orijentirani, da budemo socijalno odgovorni prema drugima i prema onim našim bližnjima, je i tada imamo osobe koje imaju kontraindikacije, koje jednostavno ne smije se cijepiti ili imaju alergijske reakcije na cjepivo i ne mogu više primijeniti to cjepivo, pa ih ne možemo zaštititi znači, od tih bolesti. Znači onda ih mi štitimo koji možemo se cijepiti i upravo tim grupnim kolektivnim cijepljenjem. Bilo je jedno od pitanja, moramo li se, evo, današnje cjepiva su takva da imamo više cjepiva u jednom, čak 5 u 1 je tako. Je li bolje da budu raspoređene na više cjepiva ili je i dobro ova kombinacija? Pa, s obzirom... Inače, djeca se ne vole cijepiti, znamo da je teško ih nagovoriti uopće da dođu do vas, ali... Tako je. Ono što se je pokazalo je, naravno, kao što je i kolega rekao, sva ta cijepiva su prošla sva moguća testiranja, znači da se je na bilo koji način pokazalo tijekom tih ispitivanja da postoji nekakav rizik drugačiji u odnosu da se ta cjepiva daju frakcionirano, znači pojedinačno, ili da se daju zajedno, onda se to ne bi tako niti radilo. Znači, cjepiva su provjerena, istestirana i ne postoji nikakve razlike u tome u nekakvoj reakciji ili mogućoj nus pojavi da li ćete vi to cjepivo dati pojedinačno ili ćete ga dati zajedno. Tako da tu gledamo onu stranu isto da je i djeci, a i roditeljima puno lakše jedno cijepljenje odraditi odjedanput, da se i dijete manje boji i pati, nego da ga se znači daje u više navrata. Pogotovo u današnje vrijeme kada je i roditeljima to vrijeme jako bitno. A i ono što sam isto htjela još nadodati, kada smo pričali o tim nus pojavama i o svemu tome, znači tu zapravo mi nastupamo kao školski liječnici koji svojim pregledom, odnosno pregledom djeteta, uzimanjem znači anamneze, odnosno što vodimo to dijete, imamo te naše preventivne kartone, zapravo smo mi ti koji određujemo koje dijete se može cijepiti ili ne može cijepiti i zapravo našim pregledom pokušavamo i nekakvu moguću nus pojavu koja bi se mogla dogoditi, koju bi možda predviđamo da bi se zbog nekakvih zdravstvenih razloga konkretnog i pojedinačnog djeteta mogla dogoditi, onda ćemo ili uzeti mjere prevencije ili ćemo odrediti da li će se cijepljenje odgoditi ili se dijete može cijepiti, a da je šansa za nekakvu nuspojavu znači minimalna. Na kraju smo, nažalost, emisije, pa samo bih voljela još naglasiti. Bilo je pitanje vezano za ovo najnovije cjepivo koje se nudi, dakle s kojim se procjepljuju ženska djeca ili muška. Ženska i muška djeca. Govorimo o HPV cjepivu. Bitno je naglasiti ovo jednu stvar, da je to jedino cjepivo. Uz možda hepatitis B s kojim smo prevenirali karcinom jetre, je to cjepivo koje se koristi za prevenciju karcinoma. I to ne jedno karcinoma kao što smo mislili do sada, znači karcinoma grlića, vrata grlića maternice, nego jednostavno i karcinoma anusa, karcinoma penisa, karcinoma grla i usne šupljine. Cijeli niz znači, tih 5 karcinoma i sve više se otkriva da je HPV povezan sa još nizom znači, tih malignih bolesti. Ono što ja volim naglasiti, to kad bi imali cjepivo protiv karcinoma pluća, da li bi možda neko se opirao o tome da se cijepi. Međutim, čim je vezano za spolnost, čim ima veze nešto sa spolom, automatski postaje tabu.
vrlo jednostavno. To cijepivo je vrlo, vrlo praćeno. To cijepivo je jedno od najviše istraživanih cijepiva. I sve moguće nus pojave koje su bile registrirane su vezano, znači napravljene, zna se točno koje su nus pojave. I ono što možemo kazati, zaista mi preporučamo da se cijepi i Hrvatska liga za borbu protiv raka preporučuje to cijepivo, ginekološka društva preporučuje to cijepivo, općenito struka preporučuje cijepljivo protiv HPV-a. Nažalost, kao što sam rekla, ova tema je vrlo zanimljiva, aktualna, no nažalost nemamo više vremena da bi o njoj pričali. Morat ćemo se vidjeti u nekom drugom terminu. Hvala vam lijepo što ste došli danas u naš studio. Možemo samo zaključiti, s obzirom smo govorili treba li nam demokracija u pristupu, pa imate i demokraciju, dakle, u pristupu i u prometu. Dali smo jednu komparaciju, dakle, morate se vezati, a vi se možete i ne morate, ali posljedice koje budu nisu nimalo lijepe. Hvala vam, a vi, dragi gledatelji, možete biti s nama i evo u novom terminu prvi i treći, dakle prva i treća srijeda u mjesecu rezervirani su upravo za emisiju Prevencijom do zdravlja Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije. Srdačan pozdrav.